Onaj NPC, ZS, SIME, SE, u IG, DM, DNS. Djeco, koji je ovo jezik? IG možda, DNS možda danas. Da. A ovo ne. Ne znate naći. Ne mogu. NPS, što je to? Ništa, poslije svega. NPC, čudak. Ili je čudak neki? Lumen, tako nešto. Gigi, ne znam. Mislim, ovisi u kojem kontekstu se koristi. Ne znam, nemam pojma. Za sin sam čuo, ali za ove ostale nemam pojma šta znači. Slušate radijsku emisiju Jezični kratki spoj učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. skraćivanje riječi, upotreba engleskih kratica, komunikacija općenito i slabije izražavanje učenika tema je naše emisije. Riječi skraćujemo tako što izbacujemo samoglasnike ili ako je riječ duža, upotrebljavamo samo prvo slovo svake riječi. Umjesto da napišemo ne da mi se, napišemo ndms. Zašto to radimo? Ne da mi se pisati. Zbog ljenosti. Da bi uštedio vrijeme. Postala mi je navika. Zbog lakšeg sporazumijevanja. No naš učitelj Zvonimir kaže: Pa mislim da utječe na komunikaciju učenika negativno jer im smanjuje vokabular, a mislim da ponekad nisu ni svjesni značenja tih nekih fraza na engleskom i hrvatskom jeziku. Odnosno da ih upotrebljavaju samo onda kad otprilike misle da bi to trebalo negdje biti, a da nemaju pojma šta to znači. A što kad takve poruke pošaljemo članovima svoje obitelji? U istraživanju dio učenika rekao je da im roditelji razumiju takve poruke. Provjereno su to mlađi roditelji, no ima i onih koji na to drukčije reagiraju. Mami ne pišem skraćene poruke jer ona to ne bi razumjela. Kad mami pošaljem poruku u kojoj koristim neke skraćene riječi, ona mi pošalje upitnik ili me kasnije pita što to znači. Kad djedu pišem skraćene poruke, on se naljuti jer ne zna šta to znači i već me nekoliko puta zamolio da to više ne radim. Bim bara boom bara biggie biggie boom, can you guess who I am and guess what I do? Bim bara boom bara biggie biggie boom, yeah I'm intangible and I consume like. Postoji još jedan problem u svakodnevnom pisanju poruka, a to je nepisanje slova č, č, š, ž, dž i dž, što zapravo dovodi do brojnih posljedica jer ta slova nose bitne fonetske i značenjske razlike. Nepisanje ovih slova može uzrokovati nerazumijevanje, pogrešnu interpretaciju, ali i gubitak jezične kulture i identiteta. Jesmo li toga svjesni? Je li ova pojava doista tako bezazlena? Ne da mi se pisati slova sa crticom i kvačicom jer mi to oduzima vrijeme. Svaki dan pišem puno poruka i tipkam bez znakova č, č, je i kada dođem u školu to mi stvara problem jer sam navikla pisati gramatički pogrešno. Istina je sve ovo što kaže Gita. Zbog nepisanja dijakritičkih znakova, a isto tako i je, učenici dobivaju slabe ocjene. Upotreba skraćenica i raznih emotikona također slabi sposobnost izražavanja. Sve mi je teže poučavati pisanje jer učenici teško nižu smislene rečenice. Fond riječi im je vrlo siromašan, izražavaju se i u pisanoj i usmenoj komunikaciji gotovo u natuknicama. Trebali bi puno više čitati kako bi obogatili svoj rječnik, a isto tako i pisati kako bi razvijali strukturu misli. Osim skraćivanja riječi i nepisanja č, č, dž, dž, š i ž, volimo često u svakodnevnim situacijama upotrebljavati engleske riječi i razgovarati na engleskom jeziku. Odlučili smo provjeriti ovu izjavu i pronaći zanimljive sugovornike. Pitali smo ih je li im lakše izražavati se na hrvatskom ili engleskom jeziku.
Podjednako mi je lako zato što mislim na oba jezika. Većinom ovisi o situaciji i kako se osjećam u tom trenutku, što dovodi do izmjene jezika. Dogodi se da mislim u oba jezika u isto vrijeme, ali da se sjetim riječi u jednom jeziku, a ne na onom u kojem pričam u tom trenutku. Čak ponekad većinu dana i pričam na engleskom umjesto na svom materinskom jeziku. Lakše mi je se izražavati na engleskom jer sam ja naučio engleski mlađe i puno češće koristim engleski na društvenim mrežama. Na satu hrvatskog ponekad imam problema zato što češće mislim na engleskom i upotrebljavam engleski, a ne mogu naći riječ na hrvatskom i prevoditi je iz engleskog do hrvatskog i ne mogu smisliti što želim reći na hrvatskome. Mislim da je to zato što je engleski jezik postao sve prisutan u našem društvu i mislim čak da će u nekoj možda čak i bližoj budućnosti hrvatski i engleski postati ravnopravni jezici. Normalno je da svaka generacija ima svoja obilježja, jer su okolnosti u kojima su mladi živjeli nekad i danas potpuno različite. Zato danas svjedočimo velikim promjenama jezika mladih, što je najviše rezultat sve prisutnosti engleskog jezika, interneta i društvenih mreža. Čuli smo da se jezik neprestano mijenja i to je prirodan proces koji se događa i u drugim jezicima, ne samo u našemu. Međutim, ove promjene o kojima govorimo ne obogaćuju naš jezik i ne olakšavaju komunikaciju. Jezik se mijenja zbog nemara, aktualnog trenda, nepažnje, nedostatka pismenosti, pogotovo digitalne pismenosti, što bi moglo imati trajne posljedice. Slušali ste radijsku emisiju Jezični kratki spoj učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskoga Broda. Novinarka Antonija Štifić, snimateljice Ema Pavković i Korina Krajina, montažerke Ema Pavković, Korina Krajina i Antonija Štifić, voditeljice Korina i Ema, mentorica profesorica Marija Matić.